Psalam 11. U Gospoda se uzdam. Zašto govorite duši mojoj, leti u goru kao ptica? Jer evo griješnici nategoše luk, zapeše strijelu svoju zatetivu, da iz mraka strijeljaju prave srcem. Kad su raskopani temelji, šta će činiti pravednik? Gospod je u svetom dvoru svom, prijesto je gospodnji na nebesima, oči njegove gledaju, vjeđe njegove ispituju sinove čovječije. Gospod ispituje pravednika, a bezbožnoga i kojemu je milo činiti zlo, nenavidi duša njegova. Pustit će na bezbožnike dašt od živoga ugljevlja, oknja i sumpora, i ognjeni vjetar bit će im dio iz čaše. Jer je Gospod pravedan, ljubi pravdu. Lice će njegovo vidjeti pravednici.